Održano je ročište, svjedok koji je svjedočio, rekao je da je imao komunikaciju sa Dženanom, da mu je dao ključ od te kuće, rekao mu je Dženan da će biti s djevojkom, pošto je to bila kuća od vlade, svjedok je rekao da je rekao Dženanu pošalji mi sliku da vidim, kad je on poslao sliku, rekao pa nije ovo tvoja djevojka, ja znam tvoju djevojku, on je poslao vladi tu sliku, vladu je rekao šta će ova prostitutka u mojoj kući. Znači, imamo sad 23. jula novo ročište, svjedok koji je trenutno u Njemačkoj, tada će se pojaviti. Ifet je tražio vještačenje komentara sa Kliksa, portala Kliks. Sud je to odobrio. Interesantno i čudno je što advokati Alisini kažu da se ničem ne protive u ovom postupku, malo s podsmijehom, ali eto, vidjet ćemo.